Друга! Лиза! Чудак! Наталья! Ай, ты смеешься! Убирай! Рука! Эйзан! Чети в объект. Уоп! Prve organizirane postrojbe, rekao bih i prve oružane formacije Republike Hrvatske koja je štitila ustavni poredak, državni vrh i koja je svoju ratnu slavu zaslužila na svim hrvatskim ratištima. Nema gdje ove postrojbe nije bilo, a tamo gdje je bila, to je uvijek bila prva crta bojišnice i to su bili najteži pravci djelovanja. Više od 350 ljudi je prošlo u ratnom razdoblju kroz nju, 19 pripadnika je poginulo, 52 je ranjeno. Poginulim pripadnicima smo danas odali dužnu počast. Oni su naši heroji, a heroji su zbog toga što su dali život za nešto više i nešto